Akcija Renault Megane na tržištu je od 2002. godine, dok je ova verzija 1.5 DCI proizvedena 2004. godine. Ova generacija u potpunosti je redizajnirana. Od konkurenata kao što su Volkswagen i Opel Astra, razlikuje ga neobičan dizajn stražnje strane. Oprema novog Renault Megana daleko je kvalitetnija od one kod prijašnje generacije. Udobnost i sigurnost su povećani, sadrži većinu luksuzne opreme za svoju cjenovnu klasu. Tempomat, autoklima, električni podizači stakla na sva četvora vrata, grijanje sjedala, automatski brizači i svjetla, sve ćete to pronaći u ovom autu. Svakako ćemo spomenuti i ovaj Sony radio koji nije dio standardne opreme, već je dodan kako bi uživali u perfektnom ozvučenju tijekom svake vožnje. Originalni radio svakako dolazi u prilogu ako se predomislite. Kao što je poznato, Renault Megane 2 za pokretanje motora koristi karticu, koja je vrlo praktična, a pritiskom na tipku dok držite pritisnutu kočnicu ili spojku, besprekorno pali. Detalj koji je mnogo praktičniji u odnosu na većinu automobila u klasi koji koriste ključ. Ovaj Renault Megane je mekan i pruža udobnu vožnju, samo je kod oštećenih cesta vožnja malo neudobnija, ali s minimalnim ljuljanjem kroz zavoje. Kod većih brzina upravljač je dosta lagan. Motor jačine 74 kW ima potrošnju goriva već od 5 litara na 100 km. Nove cjelogodišnje gume Michelin Cross Climate Plus generiraju vam sigurnu vožnju tijekom cijele godine bez odlaska kod vulkanizera. Ovaj Megane nakon 210.000 prijeđenih kilometara i dalje vozi i izgleda u besprekornom stanju. Registracija vrijedi do 11. mjeseca ove godine, što znači da ćete biti mirni još neko vrijeme nakon same kupnje. Dakle, Renault Megane 2 je vrhunski proizvod. Primjetan je napredak kada je kvaliteta u pitanju, a cijena je konkurentna pogotovo kada se uzme u obzir oprema koja je bogatija nego kod skupljeg auta neke druge marke. Record Team, Velika Gorica.